12 horoskopskih znakova Ovan Ovan je prvi znak Zodijaka, povezuje se sa svježom snagom i novim počecima, za osobe rođene u ovom znaku kaže se da imaju entuzijastičan, avanturistički i strastven karakter, obično su ambiciozni, duhoviti i pionirski, s manje pozitivne strane, također se kaže da su skloni sebičnosti, hvalisavosti, netoleranciji, impulsivnosti i nestrpljivosti pozitivni pridjevi, avanturistički i energičan, pionirski i hrabro, entuzijastičan i samouvjeren, dinamičan i brz. Negativni pridjevi, sebičan i prgav, impulsivan i nestrpljiv, bezobrazan i odvažan. Bik bik je drugi znak zodijaka i povezan je s materijalnim zadovoljstvom Za osobe rođene u ovom znaku smatra se da imaju miran, strpljiv, pouzdan, odan, privržen, senzualan, ambiciozan i odlučan karakter. Također su skloni hedonizmu, lijenosti, nefleksibilnosti, ljubomori i antipatiji. Pozitivni pridjevi, strpljivi pouzdan, srdačan i pun ljubavi, uporan i odlučan, smiren i voli sigurnost negativni pridjevi, ljubomoran i posesivan, ogorčen i nepopustljiv, samozadovoljan i pohlepan. Blizanci Blizanci su treći znak zodijaka i povezuju ga s mladošću i svestranošću. Za osobe rođene u ovom znaku smatra se da imaju društven, zabavan, svestran, živahan, komunikativan, liberalan, inteligentan, mentalno aktivan i prijateljski karakter. Također se smatra da su skloni neraspoloženju, nedosljednosti površnosti, nemiru i lijenosti. Pozitivni pridjevi, prilagodljivi i svestran, komunikativan i duhovit, intelektualan i elokventan, mladolik i živahan. Negativni pridjevi, nervozan i napet, površno i nedosljedno, lukavi i radoznao. Rak Rak je četvrti znak zodijaka, povezuje se s obitelji i domaćinstvom, za osobe rođene u ovom znaku smatra se da imaju ljubazan, emotivan romantičan maštovit simpatičan brižan i intuitivan karakter također bi trebali biti skloni promjenjivosti neraspoloženju preosjetljivosti depresiji i privrženosti pozitivni pridjevi emocionalni i ljubavni intuitivan i maštovit pronikljivi i oprezan zaštitnički i suosjećajno negativni pridjevi promjenjivi i čudljivi primotivna i osjetljiva pripijen i nesposoban pustiti lav Lav je peti znak zodijaka i povezuje se s ključnim riječima velikodušan, gostoljubiv, brižan, topao, autoritativan, aktivan i otvoren. Lavovi se obično prikazuju kao vrlo dostojanstveni i kraljevski, vrijedni su, ambiciozni i entuzijastični, no navodno su skloni lijenosti, često birajući, lakši put, poznati su kao bujni, ekstrovertirani i velikodušni, imaju prirodan dramski štih i vrlo su kreativni obično su vrlo samouvjereni i vole zauzeti središnje mjesto u bilo kojoj areni u kojoj se nalaze. Pozitivni pridjevi, velikodušan i srdačan, kreativan i entuzijastičan, širokogrudan i ekspanzivan, vjeran i pun ljubavi. Negativni pridjevi, pompozan i pokroviteljski, zapovjeda i smeta, dogmatičan i netolerantan. Djevica Djevica je šesti znak zodijaka, povezuje se s čistoćom i služenjem, za osobe rođene u ovom znaku smatra se da imaju marljiv, analitičan, samodostatan, kontroliran, uredan i skroman karakter, ali oni su također skloni izbirljivosti, perfekcionizmu, oštrom kritiziranju, hladnoći i hipohondriji. Pozitivni pridjevi, skroman i sramežljiv, pedantan i pouzdan, praktičan i vrijedan, inteligentan i analitičan negativni pridjevi, brižan i zabrinut, prekritično i oštro, perfekcionisti i konzervativac. Vaga Vaga je sedmi znak zodijaka, povezuje se s pravdom, za osobe rođene u ovom znaku smatra se da imaju ugodan, artikuliran, šarmantan, društven, karizmatičan karakter, oni su umjetnički, ali također posjeduju fer, profinjen, diplomatski, ujednačen i samodostatan karakter, s negativne strane, smatra se da su neodlučni, lijeni, povučeni, koketni i plitki. Također su navodno ekstravagantni, neozbiljni, nestrpljivi, zavidni i svadljivi. Pozitivni pridjevi, diplomatski i urbani, romantično i šarmantno, opušten i društveni listički i miroljubivi. Negativni pridjevi, neodlučan i promjenjiv, lakovjeran i lako podložan utjecaju, koketna i samozadovoljna. Škorpion Škorpion je osmi znak zodijaka, povezuje se s intenzitetom, strašću i moći, za osobe rođene u ovom znaku smatra se da imaju složen, analitički, strpljiv, oštro perceptivan, radoznao, usredotočen, odlučan, hipnotičan i samodostatan karakter, također su skloni ekstremima, ljubomori, zavisti, tajnovitosti, posesivnosti, okrutnosti i lukavstvu pozitivni pridjevi, odlučan i snažan, emotivna i intuitivna, snažan i strastven, uzbudljivo i magnetsko. Negativni pridjevi, ljubomoran i ogorčen, kompulsivno i obsesivno, tajnovit i tvrdoglav. Strijelac Strijelac je deveti znak zodijaka, povezan je s putovanjem i širenjem, za osobe rođene u ovom znaku smatra se da imaju direktan, dinamičan, vrlo inteligentan, iznimno pametan, Etičan, duhovit, velikodušan, otvorenog srca, suosjećajan i energičan karakter. Također su skloni nemiru, impulsivnosti, nestrpljivosti i nepromišljenosti. Pozitivni pridjevi: optimističan i slobodoljubiv, vesela i dobro raspoložena, iskren i direktan, intelektualni i filozofski. Negativni pridjevi: slijepo optimističan i nemaran, neodgovorno i površno, netaktičan i nemiran. Jarac Jarac je deseti znak zodijaka i povezan je s teškim radom i poslovnim poslovima. Za osobe rođene u ovom znaku smatra se da imaju ambiciozan, skroman, strpljiv, odgovoran, stabilan, pouzdan, snažan, intelektualan, pronikljiv i uporan karakter. Također su skloni hladnoći, konzervativizmu, krutosti, materializmu i tuposti pozitivni pridjevi, praktičan i razborit, ambiciozan i discipliniran, strpljivo i pažljivo, duhovit i suzdržan. Negativni pridjevi, pesimističan i fatalist KRT, vodenjak. Vodenjak je 11, znak zodijaka i povezan je s budućim idejama i neobičnim, za osobe rođene u ovom znaku smatra se da imaju skroman, kreativan, izazovan, radoznao, zabavan, progresivan. Stimulativan, noćni i neovisan karakter, također su skloni buntovništvu, hladnoći, nestalnosti, neodlučnosti i nepraktičnosti. Pozitivni pridjevi, prijateljski i humanitarno, pošten i odan, originalno i inventivno, samostalan i intelektualan. Negativni pridjevi neukrotivo i suprotno, perverzan i nepredvidiv, ni emocionalno i odvojeno. Ribe, Ribe su 12 i posljednji znak zodijaka i povezane su s ljudskim emocijama, za osobe rođene u ovom znaku se smatra da su tolerantne, skromne, sanjive, romantične, duhovite, velikodušne, emotivne, prijemljive i privržene, smatra se da imaju pošten karakter, no skloni su i pretjerivanju, nestalnosti, pasivnosti, preosjetljivosti i paranoji pozitivni pridjevi, maštoviti i osjećajan, suosjećajan i ljubazan, nesebično i nesvjetski, intuitivan i simpatičan. Negativni pridjevi, eskapisti i idealist, tajnoviti i nejasan, slabe volje i lako se vodi. Ako mislite da su ove činjenice točne, podijelite ih sa svojim prijateljima i ne zaboravite ih lajkati. Također se pretplatite na naš kanal za još zanimljivih videa.